Jeste li se ikada osjećali nevidljivo? Kao da ste odvojeni od svijeta dok drugi napreduju, grade odnose, doživljavaju proboje, a vi stojite u tišini, čekajući. Molite se, vjerujete, trudite se, ali ništa se ne kreće. Ljudi oko vas ne razumiju zašto ste sami, ne vide bol koji nosite u tišini, ne osjećaju težinu samoće koja vam pritišće prsa svake noći. I pitanje se uvijek vraća. Bože, zašto me skrivaš? Dopustite mi da vam kažem nešto što možda niste čuli. Vaša samoća nije kazna. Vaše skrivanje nije odbacivanje. A vaša bol nije znak da vas Bog zaboravio. Zapravo, upravo suprotno. Kad Bog odvoji ženu od buke svijeta, kad je postavi u sezonu tišine i samoće, to nije jer je slaba. To je jer priprema nešto u njoj što svjetlo dana još ne smije vidjeti. Neki darovi moraju sazrijevati u tami. Neki pozivi mogu rasti samo u tišini, a neke žene moraju biti skrivene prije nego što mogu biti otkrivene. Ne zato što Bog uživa u vašoj boli, već zato što zna što dolazi i zna da morate biti spremni za to. Danas ćemo govoriti o 5 dubokih razloga zašto Bog skriva svoje najjače žene. I do kraja ove poruke, molim se da ćete vidjeti svoju samoću novim očima. Ne kao kaznu, već kao posvećenje. Ne kao kraj, već kao početak svega za što ste stvoreni. Ako vas ova poruka dira, napišite u komentarima: skrivena sam, ali sveta sam. I ostanimo zajedno na ovom putu. 1. Bog te skriva jer te priprema za nešto što drugi ne mogu vidjeti. Svijet mjeri uspjeh onim što je vidljivo. Poslom, vezom, društvenim statusom, brojem ljudi koji te poznaju. Ali Bog ne gradi na taj način. On ne gradi izvana prema unutra. On gradi iznutra prema van. I prije nego što te postavi u svjetlo, on mora oblikovati nešto duboko u tvojoj duši što svjetlo ne može napraviti. Pomislite na Mariju, majku Isusa. Luka 1:26-38 nam govori da joj je anđeo Gabriel došao u samoći njezina doma. Ne na javnom trgu, ne u hramu, u samoći. Tamo joj je Bog objavio poziv koji će promijeniti povijest. Ali prije tog trenutka otkrića, ona je živjela skriveno. Svijet nije znao tko je. Nitko nije mogao predvidjeti njezinu sudbinu, ali Bog jest i pripremao ju je u tišini. Mnoge žene prolaze kroz ovo upravo sada. Osjećate se kao da ste u sjeni dok drugi blistaju. Ali to što drugi ne vide ono što Bog radi u vama, ne znači da se ništa ne događa. Zapravo najdublji rad Bog uvijek radi daleko od očiju. Izolacija nije kazna, to je inkubator. Samoća nije prazna, to je sveta. Bog te odvaja jer te priprema za težinu poziva koji nosiš. A taj poziv je prevelik da ga bilo tko drugi razumije dok još nije spreman. 2. Bog te skriva jer uklanja ono što bi te ograničilo. Bog zna da neke veze, makar dobre, mogu postati lanac koji te vezuje za prošlost dok te on želi povesti u budućnost. To ne znači da su ljudi u tvojoj prošlosti bili loši. To znači da se tvoja sezona promijenila i da bi ušla u sljedeću fazu moraš pustiti nešto iz prethodne. 2. Korinčanima 6:14 nas podsjeća: ne vežite se s nevjernicima, ali to nije samo o romansi. To je o svakoj vezi koja ne podržava tvoju sudbinu. Neki ljudi, bez obzira koliko ih voliš, jednostavno nisu pozvani da idu s tobom kamo te Bog vodi. Oni te vole, ali ne mogu nositi ono što ti nosiš. Dijele tvoju sadašnjost, ali ne tvoju budućnost. I Bog, u svojoj milosti, stvori prostor između tebe i njih. Ne da bi te povrijedio, već da bi te zaštitio. Samoća koju osjećaš sada možda je Božji način da ukloni opterećenje veza koje su te sputavale, a ti to nisi ni znala. Ljudi koji su tražili tvoju energiju, ali nisu mogli podržati tvoju viziju. Glasove koji su oblikovali tvoj identitet, ali su potisnuli tvoj poziv. A ponekad čak i dobre veze moraju biti privremeno suspendirane kako bi Bog mogao raditi nešto što zahtijeva potpunu tvoju pažnju. To ne znači da ih nikad nećeš vidjeti opet. To znači da za ovu sezonu ti si s Bogom, samo Bog. I u toj tišini naučit ćeš razlikovati njegov glas od svih ostalih. 3. Bog te skriva jer te uči da se osloniš samo na njega. Dok god imaš opcije, oslanjat ćeš se na njih. Dok god imaš rezervni plan, nećeš potpuno vjerovati Bogu. Ali kad sve izbore nestane, kad ljudi odu, kad sigurnost nestane,
Tad naučiš što znači živjeti vjerom. Prorok Ilija je to naučio. Vjer me, o kraljevima 17.2.6 govori nam da ga je Bog sakrio kraj potoka Kerita. Tamo, daleko od ljudi, Bog ga je hranio kruščicama putem vrana. Ilija nije imao nikoga osim Boga, niti podršku, niti obitelj, niti prijatelje, samo Boga. I u tom sakrivenosti naučio je lekciju koju bi kasnije trebao. Bog je dovoljan. Kad imaš sve, lako je reći Bog je dovoljan, ali kad nemaš nikoga osim Boga, tad to postaje istina po kojoj živiš. I to je ono što Bog gradi u tebi upravo sada. Ne teorijsku vjeru, ne nedjeljna uvjerenja, nego pruštenu, iskušanu, nepoljuljanu vjeru. Vjeru koja ne ovisi o ljudima, novcu ili okolnostima. Vjeru koja kaže kao Job: Gospodin dao, Gospodin uzeo, neka je blagoslovljeno ime Gospodinovo. Job 1:20. I tu vrstu vjere se ne uči na propovjedaonicu. Ona se kuje u samoći. 4. Bog te skriva jer tvoj karakter mora dosegnuti tvoj poziv. Jednog dana bit ćeš viđena. Jednog dana ljudi će te prepoznati. Tvoj dar će te uvesti u prostorije gdje nikad nisi bila. Tvoja služba će dotaknuti živote koje ne možeš ni zamisliti. Ali prije nego što te Bog postavi pred ljude, On mora utvrditi da je tvoj karakter dovoljno jak da nosi težinu javnosti. Jer javnost bez karaktera vodi u pad. Uspjeh bez temelja dovodi do rušenja. Promovirare bez pripreme završava katastrofom. Zato Bog odvaja neke žene prije nego što ih uzdiže. Razmislite o Davidu. Prije nego što je postao kralj, bio je pastir. Pebni. Samuelova 16:11-13 nam govori da je pomazan u tajnosti. Ali nije postao kralj odmah. Bio je skriven godinama, skrivao se u špiljama. Bježao je od neprijatelja, čekao je. I dok je čekao, Bog je gradio u njemu karakter koji će moći voditi narod. Kad samoća pritišće, sjeti se, Bog trenutno gradi integritet u tebe. Pokornost, strpljenje, snagu, poniznost. Bez te pripreme, blagoslov bi te zdrobio, priznanje bi te uništilo. Ali jer si bila skriven, kad izađeš, bit ćeš nepoljubljana. 5. Bog te skriva jer tvoje vrijeme dolazi, ali još nije sad. Postoji razloga zašto propovjednik 3:1 kaže: Svemu ima vrijeme i čas za svaku stvar pod nebom. Tvoja samoća nije trajno stanje. Tvoje skrivanje nije konačno. To je sezona. I sezona ima početak i kraj. Neki ljudi pokušavaju forsirati vrata koja Bog još nije otvorio. Gura se na poziciju prije nego su spremni. Traže prepoznavanje prije nego im je karakter zreo. A kad dobiju što su tražili, shvate da ne mogu nositi težinu. Ali ti, sestra, učiš drugu lekciju. Učiš čekati na Božje vrijeme. Učiš vjerovati čak i kad se ništa ne kreće. Učiš slaviti Boga u tišini prije nego što te postavi u svjetlo. Habakuk 2:3 kaže: Jer viđenje će se još ispuniti u svoje vrijeme. Ako se odgodi, čekaj ga, jer će sigurno doći, neće zakasniti. Možda izgleda kao da kasni. Možda osjećaš da te je zaobišao. Ali Bog nikad ne kasni. Dok ljudi napreduju oko tebe, On te priprema. Dok drugi dobivaju što su tražili, On oblikuje što stvarno trebaš. I kad tvoje vrijeme dođe, a doći će, nećeš morati natjecati se. Nećeš se morati dokazivati, jer ono što Bog otvori, nitko ne može zatvoriti. Značenje i zaskrivanje. Kad sve to složimo zajedno, počinjemo vidjeti šablonu. Bog ne sakriva svoje najjače žene jer im je ljut. Sakriva ih jer ih voli. Odvaja ih jer namjerava uzvisiti ih. Izolira ih jer priprema ih. I dok svijet ne vidi ništa, Bog vidi sve. Vidi ratnici u nastajanju, vidi vođa koja se oblikuje. Vidi ženu koja će jednog dana stati i reći istinu koja će osloboditi tisuće. Ali prije toga ona mora sjediti u tajnosti. Mora čekati u tišini. Mora vjerovati u tami. I dok čeka, Bog radi. Sakriva je ne da bi je odbacio, već da bi je zaštitio. Odvaja je ne da bi je izolirao, nego da bi je pripremio. Uklanja ljude ne da bi je kaznio, već da bi je oslobodio. I kad njeno vrijeme dođe, ona neće izaći slomljena, izaći će pomazana. Neka je danas dan kad prestaješ pitati: Bože, zašto me skrivaš? I počneš reći: Bože, hvala ti što me pripremaš. Jer ti nisi napuštena,
Ti nisi zaboravljena, ti nisi odbačena, ti si skrivena. I skrivanje je sveto. Ako te ova poruka dotakla, napiši u komentarima: Bog me priprema. I ne zaboravi lajkati, dijeliti i pretplatiti se kako bismo zajedno nastavili ovaj put vjere. Bog te blagoslovio.